Mladi za čist zrak projekat je kojeg provodi Centar za ekologiju i energiju Tuzla uz podršku UNICEF-a, a kojeg realiziraju mladi iz 10 gradova i općina u Bosni i Hercegovini, među kojima su i mladi sa područja grada Lukavac. Projektom je planirano jačanje kapaciteta i podizanje svijesti mladih sa ciljem poboljšanja kvaliteta zraka u najzagađenijim gradovima i opštinama u našoj zemlji. Prva faza projekta realizira se do maja ove godine. Kroz edukativne radionice u osnovnim i srednjim školama održavaju se prezentacije, interaktivne diskusije i praktične primjene štetnih uticaja zagađenja zraka. Mi u projektu želimo da jačamo kapacitet i podižemo svijest kako starije, tako i omladine u vezi zagađenja zraka. Mi kroz projekat želimo da poboljšamo kvalitet zraka u našem gradu, a također i naši saučesnici u njihovim gradama. Mi planiramo niz aktivnosti tokom naše kampanje. Mi smo do sada uradili neke edukativne radionice također i u srednjim i u osnovnim školama na časovima omladinske zajednice. Mi na tim časovima provodimo razne ankete, neke panel diskusije vodimo i također mi potičemo građane da vode brigu o svojim životima, tako i o našim što se tiče zagađenja zraka. Mi želimo da oni smanje korištenje plastike. Mi kroz ovaj projekat želimo da građani vode brigu o javnom prijevozu, da ga koriste, da smanje upotrebu plastike, te da također gledaju na energetsko efikasne električne uređaje i da njih što više koriste, a ne neke druge. Do sada su kroz navedeni projekat održane 3 radionice predstavnika najzagađenijih opština i gradova, na kojima su upriličena predavanja stručnjaka iz oblasti zdravstva i zaštite okoliša, razmijenjene ideje i iskustva vezana za aktivnosti na projektu. Donator projekta je uzeo i uređaj za monitoring kvalitete zraka koji je postavljen na fasadi objekta elektromašinske škole Lukavac. Donator je kupio uređaj za mjerenje i monitoring kvalitete zraka koji postavlja na fasadi školi. Takva dva uređaja postoji na području Lukavca i oni su u stanju da mjere PM2,5 PM10 čestice u zraku. Te vrijednosti se mogu pratiti sa aplikacije LUVDATEN preko mobilnog telefona. Od 23. novembra prošle godine kada je postavljen ovaj uređaj, rekordne vrijednosti su izmjerene 28. decembra kada je koncentracija PM2,5 čestica bila 40 mikrograma po metru kubnom, što je otprilike 16 puta veće od dozvoljene vrijednosti. A koncentracija PM10 čestica 1122 mikrograma po metru kubnom, što je također izvan granice normalne kvalitete zraka. Što se tiče ovog projekta, ja ću pričati o ovom televizoru koji smo dobili kao donaciju, koji pokazuje kvalitet zraka koji se mjeri putem našeg školskog uređaja koji je postavljen i lukavačke stanice. Također on prikazuje, što iza mene stoji, druge edukacione sadržaje za smanjenje zagađenja zraka. Također u cilju ovog projekta mi smo obilazili vlasti sa našim kolegama, učesnicima iz Tuzle i Živinica smo posjetili kantonalno ministarstvo u Tuzli za okoliš gdje smo lobirali za akcioni plan za smanjenje zagađenja zraka. Također smo sa učesnicama iz Tuzle posjetili cementaru gdje smo pričali tu za njihovom uticaju na zrak i gdje smo pokazali kako to oni rješavaju i sve. Također smo prošle sedmice posjetili opštinu Lukavac za zaštitu okoliša, gdje nam je gospodin Nedim Mujkić kazao aktivnosti lukavačke i gdje smo ga pitali neka pitanja za, kao što su javni prijevoz za tehnička pitanja, kao što je, na primjer, televizor, da bi drugi ljudi vidjeli kvalitet zraka sa stanice. Također smo iskazali tu kao zainteresovanost u slučaju, ako bude trebala kao neka naša pomoć, mi smo za to spremni i u cilju ovih akcija mi smo spremni da što više postignemo ovog projekta i da postignemo za grad Lukavac. U okviru projekta Mladi za čist zrak planirana je i izložba na temu zagađenog zraka. Izrada umjetničkih radova i njihove izlaganje u holu škole i u lokalnoj galeriji, kao i pisanje pjesmi na temu zagađenog zraka.